plakale, puno jasnije svijet. Rukama koje su čuljave, puno trajnije kret. S malo svjetla prepoznat ćeš put, dovoljno da se vratiš natrag. Jer kad jednom ti dohvatiš plug, više natrag se ne vraćaj. Stvorena za nebo, još od vječnosti. Ne griješi dušu zbog maloslemnosti, već nosiš prvu klicu uzgrsa u dlanu urezan je križni put. U srcu mnogo, mnogo pitanja, ali Isus je tvoj put. Hvala Isus i Marija. Danas sam gost u Župi Kočevinu u Hercegovini i želim vam lijep i ugodan ogled emisije. A sa nama će biti svećenik fra Ivan Landenka. Do Drugog svjetskog rata Franjevci u Hercegovini imali su i svoje školske ustanove, imali su klasičnu gimnaziju na Širokom Brijegu i imali su svoju teološku školu u Mostaru. Jako mnogo naše braće je i početkom stoljeća, a posebice nakon Drugog svjetskog rata, zbog nepostojanja ovih ustanova školskih u provinciji, provela svoje školovanje u Bosni, u Visokom i Sarajevu, a kasnije u inozemstvu. I to je također bio jedan značajan dio našeg djelovanja, jer smo mogli iz različitih zemalja, iz različitih kulturnih i znanstvenih tradicija donijeti nove spoznaje ovdje. Najprije bih vam želio prinesti pozdrave naših slovenačkih gledalca i ljudima sa kojima sam se sreo u Međugorju, gdje ste bili u Župnik, gdje ću vas zamoliti da nešto više kažete. Kako vi vidite plodove Međugorja i vjerovatno i dobro poznajete Međugorje i kako vi vidite sve ovo što se događa u Međugorju, gdje ljude dolaze, ne treba imati policajca, sve baš po mome mišljenju ureja Gospa. Međugorje je svakako jedan važan događaj ili jedan od događaja koji je važan za crkvu posljednjih 30 godina. Važan je iz dva razloga. Važan je kao trenutak u kojem je duhovno i kršćansko ponovno postalo dio javnog života, jer 80. godine u kojima je Međugorje nastalo, to je bilo vrijeme jednog gotovo zacementiranog stanja u Europi. Dakle, istočna Europa je prisiljena bila živjeti pod režimom koji je bio ateistički i provodila se ateizacija društva. Zapadni svijet također je bio u previranju i ne samo na istoku da nije bilo lagano biti kršćani, nego jednako tako i na zapadu se dogodila jedna vrsta ateizacije, ne pod državnim patronatom, nego više materijalističkim pogledom na svijet. I Međugorje se rodilo u takvom vremenu, dakle prva Gospina ukazanja bila su u tom vremenu. Ono što je za Međugorje uvijek jako važno ponoviti jest da Međugorje mora uvijek biti tumačeno i shvaćeno kao dio crkve i povijesti spasenja ovoga trenutka.
Međugorje je uraslo u život crkve ponajprije sakramentalnim životom. Ukazanja su bila jako važna, vidioci su bili jako važni, svećenici koji su dolje radili bili su jako važni. Ali ono što je od početka bila najvažnija i najsrčnija stvar u svim međugorskim događajima jest sakramentalni život. Slavljenje Euharistije i slavljenje sakramenta pomirenja svete ispovjedi. Ta dva sakramenta su karakteristična za međugorsku duhovnost i duhovnost koja se rodila iz Međugorja u biti je na tragu, ja bih je nazvao pokorničke kulture, obraćeničke kulture koja je od početka u crkvi bila jako naglašena. Ti plodovi su prepoznatljivi kroz obilje hodočasničkog života, kroz mnoštvo molitvenih zajednica ili grupa koje su se diljem svijeta, nakon što je netko od hodočasnika bio u Međugorju i to iskustvo međugorske duhovnosti želio je prenijeti u mjesta gdje živi, pa su formirane manje ili veće molitvene grupe. Plodovi Međugorja također su prepoznatljivi i u tome što je duhovnost Međugorja jedna vrlo jednostavna duhovnost koja nije zahtjevna i potrebno je znati najosnovnije molitvene oblike da možemo tu duhovnost živjeti. Također, kao plod međugorskih događaja ili barem dijelom tih događaja jest aktualizacija posta u životu kršćanskom, aktualizacija posta kao jednog oblika pokorničkog života, ali kao oblik odgoja za osjećaj Božjega djelovanja i Božje nazočnosti i Božjega spasenja, ali isto tako i kao jedan znak da smo kroz post u stanju bolje shvatiti društvenost i potrebe ljudi koji su oko nas. Molim vas da nam predstavite vjersku humanitarnu organizaciju Međugorje mir. Poziv na obraćanje kao put prema miru uključuje i svijest da jedan kršćanin ne može biti ravnodušan na stanje svijeta i društva oko njega. Onaj koji osjeća i koji prihvaća put obraćanja prema miru, također osjeća da mora brinuti o svom bližnjem. I još od prvih gospelnih ukazanja i prvog dolaska hodočasnika mi smo osjećali da oni koji dolaze u Međugorje kao hodočasnici da su voljni pomoći nam u onim potrebama koje su tada bile aktualne, bilo da se radilo o siromašnima, bilo da se radilo recimo o izgradnji pojedinih objekata vjerskih koji su bili neophodni našoj crkvi. Još prije rata su hodočasnici iz Italije dovozili humanitarnu pomoć. To je bilo osnovne prehrambene artikle, brašno, ulje, šećer, zatim lijekove i oni su ih darivali pojedinim gradovima u Bosni gdje je tada gospodarska kriza strašno već bila se pokazala, osobice u gradovima koji su ovisili o metalnoj industriji i u iskorištavanju uglja. Rat koji je zahvatio ova područja bio je za hodočasnike poziv da pomognu u onome u čemu su ljudi onog trenutka oskudijevali. A oskudijevalo se u mnogo čemu. Dakle, trebalo je hrane, odjeće, obuće, lijekova. Zatim je trebalo također pomoći onima koji su u ratu teško stradali, civilne žrtve rata. Zatim također i hrvatski vojnici koji su bili ranjavani i nisu ponekad imali dovoljno
mogućnosti da se liječe ovdje u našim bolnicama. U Splitu je 1992. pokojni fra Leonardo Poreć, koji je i ljubljanski student i doktorirao je teologiju na Ljubljanskom katoličkom fakultetu. On je otišao sa jednom grupom fratara u Split i tu je organizirao preko prijatelja koje je poznavao, preko hodočasnika međugorskih i međugorskih udruga, pomoć za izbjeglice, za prognanike, za bolesne, za djecu koja su ostala bez jednog ili oba dvoje roditelja i nastojao je također brinuti se da se nešto sredstava financijski i novca namakne za školovanje, bilo studenata, bilo srednjoškolaca. I s jednom grupom je u Splitu osnovao udrugu Međugorje Mir Split, koja djeluje još i danas. Njezino sjedište je još uvijek u Splitu i prije 2 godine djeluje jedan ured Međugorje Mir u Međugorju u sklopu sada Majčinog sela koje brine o siročadi. Negdje oko 3200 tona različite pomoći došlo je od 1994. do prošle godine. Također je za napomenuti da su mnogi međugorski hodočasnici u inozemstvu bili pri ruci kad su izbjeglice iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Kosova dolazili u inozemstvo, da su bili u stanju i voljni prihvatiti na jedno vrijeme, naći im smještaj, nekada nekima naći ponešto i posla. Oni još i danas djeluju, međutim, kako se prilike u svijetu mijenjaju, kako se javljaju potrebe u drugim krajevima svijeta, onda se oni okreću više pomoći njima. Ali su primjerice oni preko Međugorje Mir pomagali u vrijeme kosovske krize, zatim u pojedinim ovim katastrofalnim potresima, poplavama. Oni su preko Međugorje Mir i preko Franjevaca u Rimu, preko Franjevačke kurije u Rimu, također povezivali se s tim ljudima koji su u potrebi i na taj način pomagali. Draga djeco, ako ostvarujete poruke, stvarate sjeme svetosti. Ja sam spremna isprositi od Boga sve što tražite da bi vaša svetost bila potpuna. Promijenite smjer života, žrtvujte se za spas svijeta, neka ljubav i dobrota budu u srcu vatra sveta. Okrenite leđa tami na putu vam zamke stoje, uz vas gdijem niste sami, ostvarite molbe moje. U dane kušnje palite svijeću, na svijetu je Kristovu sjaju. Danas na zemlji želim vam sreću, a sutra radost sa mnom u raju. U dane kušnje palite svijeću, na svijetu je Kristovu sjaju. Danas na zemlji želim vam sreću, a sutra radost sa mnom u raju.
šekitim, milosrđe k vama nosim, majčinskim vas plaštem štitim. Ne gledajte stvari sitne kojima se moljac hrani, tlapnje svijeta nisu bitne, ne budite navezani. Udane kušnje, palite svijeću, na svjetlu vjere Hristovu sjaju. Danas na zemlji želim vam sreću, a sutra radost sa mnom u raju. Udane kušnje, palite svijeću, na svjetlu vjere Hristovu sjaju. Danas na zemlji želim vam sreću, a sutra radost sa mnom u raju. Danas na zemlji želim vam sreću, a sutra radost sa mnom u raju. Šta vama znači Brdo ukazivanja i Križevec u Međugorju i crkva Svetog Jakova? Tih troje su one središnje točke Međugorja, crkva Svetog Jakova kao mjesto slavljenja Euharistije i sakramenata, zatim Križevac kao mjesto gdje se susrećemo sa Kristovim trpljenjem i sadržajem i značenjem toga trpljenja, njegove smrti i križa, i Brdo ukazanja kao mjesto na kojem je započeo međugorski događaj, nazovimo ga tako. Brda Križevac i Brdo ukazanja su mjesta koja nisu, ajde nazovimo ga tako pod navodnicima, opterećena velikim službenim programima, nego i na Križevcu i na Brdu ukazanja imamo samo jedan put tjedno molitvu krunice, odnosno pobožnost puta križa. Sve drugo vrijeme je ostavljeno hodočasnicima i oni mogu sami prema svojoj potrebi, prema svom nadahnuću moliti, pjevati, razmišljati, provesti jedno vrijeme pod vedrim nebom i tu tražiti Gospodina i tražiti lice njegovo. Šta vama znači Sveta Misa, oziroma svima nama? Od početka Sveta Misa, Euharistija je zajedništvo, komunio. Za mene kao svećenika Sveta Misa je najizvornije zajedništvo s Isusom Kristom. Zatim, kao svećenika, to je za mene najizravnije zajedništvo sa vjernicima. Stoga držim da Euharistija treba biti i ostati središnji događaj u životu crkve. Crkva se, ajde dobrim dijelom, rodila i kroz Euharistiju. I vidimo još da je jako važno da onamo gdje je Marija čašćena, također Euharistija puno više znači vjernicima. Svi možda sjećate kako je bio život u vašoj porodici kada ste bili dete, vjerovatno će biti to interesantno i za naše gledalce emisije Putevi, ove mlađe koji baš u Sloveniji i ne poznaju ovakvog načina, baš većina. Ja sam rođen u obitelji koja je imala 5 djece i s nama djecom i roditeljima također je živio stric moga oca i njegova supruga.
Bilo nas je praktično 9 u kući. Otac je bio rudar i ponešto smo se bavili poljoprivredom. Djetinjstvo je bilo djetinjstvo jednog prosječnog djeteta ondašnjeg trenutka. Nisam ni u čem oskudijevao, nisam ni u čem obilovao, ali mogu kazati da sam imao prigodu odrasti u jednoj obitelji koja je imala jednu ravnotežu, ljudsku, kršćansku, radini su bili, obitelj je bila skladna i sve ono što smo možda tada željeli, a nismo mogli dobiti, vratilo nam se kroz to zdravlje naše obitelji, naše kuće. Vjerojatno je i potrebna molitva, možda zajedno, možda u crkvi i vjerojatno je to ovo što ljude porodico poveziva. Oni koji zajedno mole i kažu koji zajedno blaguju jedu, da su puno više u stanju pretrpjeti, što znači da steknu kroz jednu vrstu izdržljivosti na teškoće, posebno na sitnice koje ponekad ljudima danas predstavljaju ogromne probleme. Mi smo zajednički molili gotovo svaku večer. Nedjeljom smo išli u crkvu. Bili smo jedna obitelj kao manje više i svaka druga. Ali jedna obitelj koju ja držim da mi je u životu dala jako mnogo. Što bi možda preporučili ovim našim mlađim gledalcima koji nas gleda koje baš nije ospredio sveta misa, Euharistija, molitva, kako će ih privući nazad k Božji ljubavi? Čini mi se da je svijet u kojem danas odrastaju mladi ljudi jedan potpuno drugi svijet od onog u kojem sam ja odrastao i ponekad je vrlo teško kazati prava rješenja. I drugo što također moramo uvijek naglasiti da mladi ljudi danas imaju puno težu zadaću odrasti u jednom zdravom ozračju i u zdravom smislu nego što smo to imali prigode mi. Za njih je to puno teže. I to uvijek nekako moramo imati pred očima. Mladim ljudima je danas potrebna strpljivost i izdržljivost. Bilo da se radi o njihovim zadaćama u školovanju, izobrazbi, u vjerničkom životu, i također u životu obitelji. Mislim da je važno da shvate svoj život, posebno mlade godine, kao jedno koracanje, korak po korak, na mnogim područjima života i da ne pokušavaju preskočiti pojedina razdoblja života i ponekad prebrzo odrasti. Jer to prebrzo odrastanje je slično kao danas to susrećemo sve više kod mladih koji naglo rastu, onda imaju problema s kralježnicom. Ako preskačemo razdoblja u odrastanju, odgoju, izobrazbi, to je kao da pokušavamo preskočiti jedan razred u školu. Važno je za njih da malo, rekao bih, laganije, naravno ustrajno, izdržljivo, ali malo laganije idu prema dobi odraslosti. Za život je duhovnost nešto bez čega se ne može živjeti.
Danas imamo čak među ljudima koji kažu da ne vjeruju u Boga potrebu za duhovnošću. I to ljudi sve više otvoreno kažu, nama treba to. Mi koji rastemo ili koji živimo u jednom još uvijek ozračju kršćanskog, katoličkog, imamo prigode steći barem nešto od duhovnosti u mladim godinama i u djetinjstvu, koja se kasnije može, ako pomalo i zamre, može se obnoviti, osvježiti. Jako je važno da mlade godine ne prođu, djetinje godine ne prođu, a da mi ne steknemo nešto od tog osjećaja duhovnosti svoje vjerničke, kršćanske, katoličke, onaj kroz ove 2000 godina tako bogat, da svatko za sebe i stariji, i mlađi, i intelektualac, i prosječan čovjek, radnik, mogu za sebe naći odgovarajuće oblike duhovnosti. Šta bi na kraju emisije kazali našim gledalcem po ti? Ja bih želio pozdraviti sve slovensku braću i sestre, hodočasnike posebno. S njima sam u Međugorju imao i sa svećenicima iz Slovenije i sa hodočasnicima, mogu kazati, najbolje iskustvo. I oni su takvim jednim svojim držanjem sasigurno doprinijeli da Međugorje postane ono što Međugorje danas jest. Ako putuju prema Međugorju, ali ne samo prema Međugorju, nego prema Mostaru ili prema Dubrovniku ili prema Širokom Brijegu, to više nije tako daleko navratiti na Kočerin. Ovdje svake nedjelje imamo u našoj župnoj crkvi mise u 8 i 11 sati. Radnim danom je sveta misa u 7 sati izjutra. Kroz mjesec listopad i kroz mjesec svibanj imamo i pobožnost molitve krunice i uz pobožnost molitve krunice uvijek je i sveta misa. Četvrtkom imamo i pobožnost klanjanja presvetom oltarskom sakramentu. Zahvalio bih se vam da ste govorili za gledalce emisije Putevi. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo i vam. Lijep pozdrav svima iz Hercegovine. Hvala Misas i Marija. Mir vam i dobro. Usnama koje su šutjele, puno vjernija je nogama koje su krećale, cilj ostvaren je već. S malo svjetla prepoznaćeš put.